This is a very crucial election according to any political. Ovi izbori su od vitalnog značaja prema mišljenju svih političkih aktera u zemlji. Gruzijski san želi dobiti dvotrećinsku većinu četvrti put za redom. Ovdje se vodi velika borba, ne između Europske unije i Rusije, nego politička borba u vezi s tim hoće li Gruzija ostati mirna, suverena zemlja, jer u posljednje vrijeme zapadni politički akteri vrše pritisak na vladu, diktiraju gruzijskim biračima kako će glasati i ako oporbene stranke, koje pogrešno nazivaju proeuropskim snagama, ne pobjede na izborima, Gruzija će izgubiti sve benefite vezane za euroatlantske integracije. Vladajuća stranka posljednjih 12 godina pobjeđuje na svim izborima, na svim razinama. Ovaj put je nekoliko istraživanja, uključujući anketu provedenu od vrata do vrata u više od 70 općina, pokazalo da gruzijski san ima potporu otprilike 60% glasača, dok je oporba veoma glasna, ali u stvarnosti nije popularna koliko se prikazuje. Ključno je pitanje sačuvati suverenitet i slobodu ove zemlje, a ne na neki način slušati direktive iz Brisela. Ovo je trenutna postavka stvari. Nije pitanje je li Gruzija proruska ili proeuropska. Ovdje je u igri progruzijsko opredjeljenje.